Pa i Isus i Marija, lijep pozdrav svima koji ste sada sa nama u još jednoj emisiji Pod puti. Sada sam gost u Međugorju i lijepo pozdravljam gospodina Stipe i Bog vas živio u našoj emisiji Pod puti. Hvala lijepa, hvala Isus Marija. Srdačno pozdravljam sve gledatelje i posjetitelje vaše TV stranice. Ja mislim da vam kad predajem riječ, možda bi našim gledalcima se ukratko predstavite šta radite i kako živite i sa koje župe dolazite. Pa ovako, ja evo kao ste čuli, Stipe Čavar, plemkan elektroinženjer sam, inače dolazim iz susjedne župe, Međugorje, tako su, župa Gradina, a u stvari mjesto Krehi Gradac, susjedno selo do Verijence, 3-4 km odavde. Znači tu sam rođen, još tamo 1959, znači 50 godina, prije 50 godina. Tada došao u svoju školu, kasnije učitelj u osnovnu gimnaziju, također učitelj, kada bi kasnije u Sarajevo tečni fakultet završio, još 82. I od tada radio sam normalno u svojoj struci, po Mostaru, Metkoviću, po svijetu, hodao po Moskvi, po Mole, Kanade, Pani, tako, štiće. Ja bih gledalce svejedno posjetio da ostanu u našoj družbi, zato što će emisija biti lijepa i možda veliko stvari ćete nam kazati u Međugorju. Molite, kažete nam nešto o radiju Mir Međugorje koje možemo čuti u kabelskom sustavu, po čitavi Sloveniji je vrlo slušan i u to ime se zahvaljujem svima suradnikom i svi koji pripremaju tako divan program u ime naših gledalca i u ime svoje ime. Hvala lijepo, drago mi je čuti da se po cijeloj Sloveniji čuje naš radio, to već prije znamo da se po cijeloj, skoro cijeloj Hrvatskoj normalno, jedan dio prema istoku manje, ali cijela Dalmacija, Zagreb, gore, sjeverni dio, cijela Bosna i Hercegovina, odnosno satelitski dio svijeta, a još plus toga i internetski. Dalje, evo, radi poslije Mir Međugorje, moram nešto riječi, dvije malo prije reći kako je nastao što, pa će vam biti malo jasnije. Ja već radim, kao što već možda pitali, što radim, kako od 89. godine ovdje, prvi, već da kažemo, tehnički kao čovjek koji je došao da jednostavno pripomogne, pokojni Fraslav obezvao da krenemo sa tehničkim potporom gospodin poruka i svega ono što gospodin nudi i daje. Tako da 91. već bio veliki dobar razgovor i veliki razmišljanje kako da krenemo sa svime s osobe, međutim, baš kada je kod vas, nažalost, krenio početak rata tamo u lipnju 25. i 26. i tada taj razgovor nam je prestao, ovdje znamo šta je sad kao se događalo, tako da je 93. krenuli već sa tehničkom podrškom. I već 93. dolazim ja, iza mene dolazi ovdje kolegica Marija Bilandžić, pa iza toga jedno pola godine fraj Miljenko Stojić, koji će nam kasnije biti i ravnatelj, a mi je sad smo snivači. Znači, 94. informativni centar kreće. Poduzeće koje, da kažemo, jeli, sve ono što je do sada župni ured radio, pokušavao, prenosio, širio poruke i sve ostalo u svijet. Sad to nastavio informativni centar koji je 96. godine u Stolečani kao taka registra. E sad, radio postaje Mir Međugorje, ona je jedan segment od toga, znači 97. u studenom, 25. studenog službeno počnemo raditi, a iako smo godinu prije već počeli, ali nije bilo do kraja moguće pustiti onako kao što smo pustili tada 97. dalje u Bosnu i Hercegovinu i Dalmaciju, kažem kasnije šire. A htio bih reći, znači što je informativni centar? Znači jedan dio je u početku tih 93. odnosno 89. pa i prije pokojni Fraslavka širio gospodine poruke na taj način što je faksu slao. I znamo sami koja je mogućnost 89. faksa bilo normalno da je svijet poslata, ali je bilo novčani problem, a tehnički znamo se koja je širina informacija bila. Ali već tada 93. kad smo ozbiljno krenuli, ja sam već tada još u Ameriku, dotirao opremu, kompjutera s kojima će raditi i već tada smo jedan dobili sustav da nije da Robofax. I tada možemo reći da je počelo jako ozbiljno i brzo i širiti se, osim što su putem drugih medija usvjetiše poruke i razmišljanja, sad takozvani Robofax. A to je da sustav, znači mi smo ovdje imali računalo,
I u njega smo postavljali osnovne poruke, udruga i tumačenja, što je Bogdan Trasako pisao, da svi sad jezika. A svi dalje sada iz svijeta su mogli preko tog robofaksa ulaziti u taj sustav, oni sa svojih faks aparata i birajući jezik dobijali su ono što smo mi postavili, znači osnovne poruke i razmišljanje, tako da već sada nam bilo lakše i jeftinije, a cijeli svijet šine. A napoj da kaže ono što je prekretnica, bilo sve, mi znamo što je internet učinio kad je krenio, mi smo imali tu sreću, ono svala Boga, smo nekako i 96. prvi četvr kad smo u Zagrebu i na neki način smo uspio da dovede već ovdje u Međugorje, kod nas. Mislim da je prvi čak internet u BiH, o sigurno Hercegovini je, a sad taj je gore za Bosne, sve nemamo teže. I od tada, znači 96. mi imamo internet, svoje web stranice i na 7 svjetskih jezika, kao što je danas, čak i šire se, mađarski proširili smo, ide sve znači ono što Gospa daje, poruke, tumačenje, sve što se ovdje događa, bilo znači tekstualno, tako i slikovno, i da kažem kasnije, iza toga dolazimo u proširenje radija, znači iz informativnog centra, odjele radija. I radija onda najbilo u početku, kao što je danas okusnica najvećeg dijela, to je da se radi misa i Sveta Krunica 50 puta. A mi sad vidjeli smo proširio se program, jer hvala Bogu, na 24 sati. Kažemo, radio je jedan dio, a vidite ovo što tiče interneta, čak smo 99. godine server svoje postavili, takozvani web server, i e-mail server, i radio server svoj ovdje, kad vi imate priliku vidjeti kancelari kako to ide. I preko tog servera smo već od 99. radio servera na, putem interneta online, znači šaljemo sve ono što se događa na radiju, odnosno mi se krunce sve ono. I od tada, znači ove 11 puni godina putem interneta svi gledatelji, posjetitelji web stranica mogu pratiti u svijetu gdje nema satelita ili gdje nije čudnost ove zemaljske odašeljače. To je istina, radio mi je jedan najbolje radio u svijetu što ima baš ispisano, može vidjeti YouTube, sam ga redno slušam. Ja bih vas molio, koju riječ kažete o fra Slavku Barboviću, naši gledalci u Sloveniji ga nešto poznajete. Kako se ga vi sjećate? Pa, bojim se da bavim mislija vrlo kratka, već sam počeo možda neke malo širije stvari, ali evo, pokušat ću par rečenica reći. Znam, možda je nešto što i ne znaju normalno gledatelji. Svjetitelj vaš i fra Slavko, kao što sam napomenuo, 89. godine me zvao da dođem kao petočini referent ovdje, a u stvari on je moj rođak, pokojno došli. U stvari njegova baba i moja baba su sestre pokojne. Tako da smo se poznavali, u stvari, ja sam već ovdje peti dan, 81. godine došao na okazanje, u Sarajevo sam tada bio treće godine, ako ste će ovog tjedna, i čiji sam čuo, na petru dan sam tu bio, jer tada se od dan dan stao. I onda iza toga je fra Slavko je, mislim, tamo pred Božić 81. godine došao ovdje. I od tada ne on tu svaki dan kao što sam i ja s tim. Ja nisam bio svaki dan, ja sam i prvi pola godine, godine, dvije, tri, ali onda vikendima i veka sam mogao. Ali 89. ja sam uvijek sa fra Slavkom i zajedno na sve dijele kancelarije i sve ostalo. Što reći o fra Slavku? Nevjerojatno, svi što ga znaju i poznaju, to je samo jedan segment za razliku onoga kad su ga sretali, svaki dan su sretali sa njim priča, radili jednostavan, kvalitetan, moralan, poslušan, do kraja, da kažemo, je li Gospod na dijete i poslušnost i svega ono što je Gospod tražila, on je to radio, odradio. I kažemo, tu puni noć 11 godina sam sa njim poruke smo radili, on mi je ostvario od Marije, kaže se, on je od Marije preuzimao poruke, mi je dao jedna tehnički, znači na sve jezika prevodimo i išlo je u svijet. Tako da svakoga u početku je bilo ono tjedno, kasnije je ostvario mjesečno u Gospu poruku je dobio dan danas, kako je krenulo prvih dana, tako i dan danas. Fraza napisao knjiga, nevjerojatno, znači velikih stvari, vodio je znači klanjanje, molitvu, tumačenja pisao na svim poljima, vodio je krunice, molitve, brda, ništa ga nije moglo sprečavati, imao je snage nevjerojatne, nevjerojatne. Bio je onako vitak, jednostavan, ali nije bila zapreka jer on nije mogao otići doći. Pa evo, kad se već riječ o njemu, mogu riječ dvije reći, iako kasnije da li ću otvoriti priliku, što znam sam svijet se pri kraju, neko će umrijeti,
Mislim da je to bilo 99. ali i 2000. pri kraju, ovako pričali smo tu kod Žubljoga po Dubovima i malo smo svi oni se ljutio i gledao ovo što se neke stvari razvija, već rata vršava i onda na nekako nekontrolirano van civilnog kaže, van dijela projekta. I baš mi govorio kaže, rode, vidite da su svi imali 10-12 ležaja sva domaćinstva, bilo bi divno i sve koje u početku moglo se raditi, mogli bi svi od toga živjeti i raditi i sve. Da. Međutim, već je tada počela se vidjela nekakva nekontrolirana radna izgradnja hotela, pasiona, ovoga, tako da je dosta na svana dolazila i sve i tako da je poremetilo možda malo sliku domaćeg stanovništva, da bi se izgledalo kao da su nekdje skrenuli malo u dijematinu stranu, ali nisu. Frasta pokaže na svim pojma da je živ, vjerojatno bi te kako utjecao i odšlo bi vjerojatno drugom pozitivnijem usmjerenju. Što se tiče toga, možda se gleda kao sa negativnog stajakoćeđa, međutim, ono drugo, nemam što reći, pozitivno sve duhovno, o svemu dolaze cijelom svijetu i milost, molitvu, pokora i tako. Da li je to nas prati sa molitvom pri Bogu? A to, apsolutno, ja mislim sam riječ dvije i još jedno dodati natlaka pokolja, sigurno nas prati i ostale i njegova škola, u stvari po njegovu imenu je dobila naša srednja škola učiteljku doktora Kraslaka Barbarića i evo tada u 10 godina imamo 10 novi kandidata, svećenika, već neki završili, drugi već su sjemilišti tako, iz te škole. Lijepo, lijepo. Vi ste jedan izmed onih koji je zatekla milost da ste bili pored onih koji su videli Gospa u Međugorju već samim početku ukazivanja. Da li nam možete opisati kako je to izgledalo kroz vaše oči? Pa vidite ovako, malo gdje sam rekao da već na Petrograd 81. na 29.6. sam došao prvi dan tu u Sarajevo, čiji sam čuo šta se događa, majka mi rekla telefonom, bio sam pun uzbuđen, sretan, presretan, bilo mi je jako, najveća muka bilo što ako to prestane dok ja dođem. Isti trenutak sam došao i od tada prati. To je nevjerojatno teško pisa, posebno da taj dan, Petrograd, bilo je na brdu, neki kažu, ja znam, čak 10 i više tisuća, puno ceste su vozila, bilo je, gore je bilo nevjerojatno ukazanje 603 djece, bilo je opisano već u drugim knjigama i svemu tome kako je, šta je Adnana htjeli neka doktorica da opet pa vidi da li je Gospa, što je i takve stvari, pa svega je bilo nevjerojatno divno i ostalo. Osjećaj, onaj što bi ja rekao, ko je imao vjeru već i mislim, koliko toliko u osnovu vjerujem, onda je tome bilo samo snaga, nadahnuće, milost, radost, da je to Majka Božja s nama, da je čovjek na pravom putu i tako. A što se tiče kraja ukazana, ja nisam vidio, ali jesam osjetio stotne puta u srcu, osjetio sam nekim znacima, što se god Boga traže, molita, a isto da baš u 8. mjesecu prestipan, da nama 3.8. jedna grupa naš, to mogu pisati malo, bilo da se na brdu, iza pola noći, sve ujutru moli i tada je bila jedna svjetlost koja je dolazila, 3.40, da ponovno govori na što Marka Curati, mladih nabio, i vidjela se svjetlost, mi je bila jasna 90% dolazila od vas. A sad sredini je, što sam ja rekao, je 10% nešto je bijelo, da li je Gospod, mi je bilo vidjela, ne znam, to je nešto. I dobro, drugi znaci, oni koji ako već je dobro riječ, bio u početku, samo to pola godine što je poznao bilo. Pa bilo recimo ono ima križa, biti se ne vidi, rotira, Gospod na križu i uskuta je spomnjela da je bila umjesto križa i tako, ovi koji su i viđali i koji su križa. I onda su bile isto tako nekakve kao nije kugle, crne od križa, prema to se isto smo vidjeli. Ono, svi bilo dano, samo mi su ušvestili uveća i tako. Tako da tih, dosta tih znakova kojima ne čovjek da je tražio, nego je popratno vidjeli se i to. Koliko ste bili tada, koliko godina ste imali i imali ste vjerojatni susrete sa vidjelicom? Kako da nije? Pa vidite, to je znači od 3. godine fakulteta, 81. znači 22. godine sam imao. Već pri kraju završetka fakulteta, 3. godinu već sam bio završen, sam ispit gotovo. I poslije samo kaže ukazanje, dole smo tada na prvi susret sa vidjelicima. Nisam ih poznao, niti sam ikada normalno za njih čuo. Djeca, normalno za razgovor mene imala, eto malo drasli surice. I poslije kazna strada smo se u Vickinu kući budu izgledali najbliže i drugi sve. I tada smo eto vidjeli smo oče naše, što je Gospa bila na 2 mjeseca prije ostavila od njihovo prikolici.
pa onda na baka gdje moli djeca, mali, to je nevjerojatno, to je prvi dodatak taj sa vidjecima. A iza kasnije već pomalo vremenski kako je išlo sve, smo stalno bili prekužavali se i bili smo, evo kažem, već ovih koji smanjiti, da ne kažem, intelektualca, eto da održavamo djeti, evo znamo mi kako je to komunističko sustavu, već teško da je sada posebno inženjerio to da idu sada na ovu crkvu i još sad javno pristupiti vidiocima i podršku. Pa imao smo snagu, kako vjeruju, da je jednostavno dao snagu tim vidiocima da smo uz njih i ovih, da kažemo, koji smo pri kraju sad i koji bi trebalo djelovati sa čestnih su ljudima u ovome društvu i ostalim. Ali smo dali znali da smo sa njima, da želimo mijenjati, da želimo uz Boga biti uz njih i ostalim. A kasnije od svojeg vremena ovam znamo sve ono kako šta, kako. Osnovno sam smalio Pavle što ne ti bolje poruke ima svaka 25 dok im sam prevodim u tehnički obrađivanje putem interna gdje se pušti je pušta je to. Jedna mala još evo mogu dodati, svi smo ovom u početku i dalje smo ostali normalno i čak i kumlice, bila kuma moja mala čerka, nije mala sad velika, u 4 godine sine završao Splita i tako. Tako, dosta ima to sa Ivana, sa svim se. Ja bih gledalce emisije posjetio da možete vidjeti intervju, razgovor sa Vitkinjom Marijom Pavlović Loneti na slovenačkom katoličkom web sajtu RKC. A ja bih vas pitao kako ste se vi osjećali kada je došla nebeska majka Marija, kada su joj vidjeli vidjeli? Pa kažem, pa ne, znate kako ja to možeš to pisa reći, to je nevjerojatno, nedavno sam slušao, evo, kad sada na zagodišnicu fadera Tomislava, Tomislava i nevjerojatno on kaže kako da se sad vratio na prve mjesece dane i on osjeća je to i sve i ubraza, molitva, milost, pokora, ljubav i ostalo. A kaže, no kako, bilo je presredno pun u srcu. Ništa više nije bitno bilo, da kažem ovo vani civilno i još to. Kakve nekakve sada razmišljanja o stvarima, o nekakvim planovima budućnosti, da sada samo stvoriti ili kao ono već počelo polako materializma i toga kako materijalno, kako ovo, kako ono, i evo što Gospod sad jedna govori, predali ste se modernizmi i tako sad. Nego jednostavno osjetio se, Bog je tu s nama, Bog došao na zemlju svoje majke, sa nama. I sama bila je to, cijeli narod okolo, cijele, znači i ove općine i dalje, šire Dalmacije i ostalo, ono koji dolaze sa vjerom, a većina u četve dolaze, bilo je hajde, dobro, malo snatržaj, ali je to se smatralo, pogledajte, dragi Bog, voda zemlja, to je ništa, sveta si, sve je puno, nije našto drugo i kad ta, imate to, više vas ništa drugo, nema važnosti, jednostavno, niti vas opterećiva, tako da. Kažem malo prije o tom, mislim, Ivan će to spomenuti, to je nevjerojatno. Mislim, i da i sada je to stoji i dalje, ja kažem, evo, 30 godina sad Gospod se okazuje s nama hoda, sve, da kaj hoda, što mi Bož traži. S nama je ovdje prisutno, upozorava me i sve, i sigurno cijeli svijet je da zapalje, upoznati i svi, i sigurno da i svijet osvjeća, i ovdje osvjećaju, i sada, onaj koji ima entuzijazam, taj to da, ali normalno možda što vam kaže, ona dosta je se ohladilo i normalno možda i neke druge stvari privukle i ostalo. Svaka vjerojatno kada ulazi u Međugorje se, ako se želi da se samo to svetom Isu pokoro i promijenio. A kako da ne, to je ono, uistinu. Misla, pokora, molitva, post, obraćanje, njene ove prve poruke koje je u početku govorila i stalno ponagala, sigurno je čovjek s tim sretan. Kako vi doživljate Gospodine poruke? Pa doživljaju je svaki put kad ima 25. dobijam, znači uistinu je tada razmišljam evo šta će Gospod to, znam da će nam dati ponovno postreg da se krenemo kad Bog je ono što je uistinu za nas dobro, a ne ono što kažem, ono što nas odvodi od sreće i radosti ostalo. Razmišljao o njima i vas da sam, da nisam, ne mislim na njih, vjerojatno bi bio i tekako drugčije, razmišljao možda kao što i većina možda ljudi ovog cijelog svijeta što nas nama govorila, dosta je satone u svijetu i svega toga i želi pomrsti planove i ostalo, ali molite i postite i ja znam da je uspjeh Boži, da je Bog okay, onaj koji daje i koji je
sve od početka kada Alfa Romeo koji sreće radom s Dunjom i sve. A kaže, nastoj mi živjeti te poruke i od početka da danas i sve, možda ja sam malo popustao manje u ovome postu, možda nije više se mlade kao nekada u početku sam sam, ali štiče molitve i ovoga svega i postoji poruka koje su jednostavno i Svetog pisma na stanu zorava i moli i ono sve što kaže što je dobro za vas, činite, radite, molite, postojite na misu, obraćajte se, ljubite, to je ono biti svega što je radost. Vjerojatno i ljudi ne shvatamo kako ljubav je Gospod prema nama daje. Apsolutno to je, evo, pa možda je to jedan odgovor, kaže zašto tolika možda vremenski, 30 godina i ostalo, pa to je nevjerojatna majka, znači da dakle toliko ljubav ima, pa i mi svi smo u početku možda misle ko što treba 15 dana, mjesec, pa god Fatim i tako, ono pola godine ili to, međutim, kad udoblje pogledamo, vidimo kakva strpljenja, da kažem ga Bog i blažna djeca Marija sa nama, sa svojom djecom i ostalo. Da mi, obični ljudi, da smijete kako je to sad vam nam i upravljati, govoriti, opominjati, evo ga, roditelj i djeci, hajde, hajde, pa više, ali znaš, dok je god si uvijek se nadaš da želiš djete vrati na pravi put, jel? To je vjerojatno ljubav. Vjerojatno sam poznati neke pojedine stvari vezane sa događajima u Međugorju koje nisu tako poznate javnosti. Da li nam možete ispričati možda kakav događaj, anegdota ili slično? Pa ja ne znam šta bih mogao točno reći što se tiče nekih drugih stvari, možda nisu tako za javnost. Ono, nekih poruka i nečega je bivalo, što možda nije se normalno, te nisu bile za javnost i ostalo, ali uvijek je bit je bila to u istom gdje se moja postoje monte pokora, obraćajte se, put je vaš u Bogu i normalno kad to sa njim u život, a ne mojte da vas staja na sada ovo zemaljske i to zakupira kada se krivo smjerite. I s te strane je upozoravala i upozorava stano to, ali dobro, kaže me. A i druge, ne znam šta bi mogo reći pokoj Praslako, drugi malo Jozije, Jozije Zoki, kaplan, posao u početku samo to je dobro. Svega toga imate, više radosti, sjelja, montrene grupe bivale, svega, svega se to, koliko vremenski prije 30 godina, a kaže sad nešto posebno isticati, ne sad ima svijet. Znači, gledalci su u emisiji videli fra, prvog među osobnika, fra Joza Zoka, i se ovdje vjerovatno i dobro sjeća. A kako ne, kažem, ti posebno ti prvi mjeseci, odnosno praćenja, te pola godine, kažem, ja sam evo da ga u knjizi objavio, ima te dokumenti s tog vremena prve pola godine, slučajno zapisivao i to sam objavio 99. godine. I tada se dobro sjećam, po 8.17. znači kolom za 8.81. godine, kad su frajosu došli, milicija tadašnja, znači komunističkog sustava, odveli i to je ta što kaže, možda što narod ne zna, što mi možda čuvamo, što neki su čuli da je bilo jako teško, žalosno odvođenje, nije se znalo šta će se i onda što je pokojni fra Slavko rekao, da kaže, to je volja naroda, pokrenuta duho sveti, da je jednostavno krenula lavina u crku i dalje molitva i dalje, znači krenula onako poruka kako Gospod traža žele ostao. A onda su Jozu odveli, onda ti probani svega je ostavljen narod. E onda iza toga je baš malo moza, bilo je te nije malo, nego jako nezgodno progoni i župljana, osnovno i dalje, neko s vama koji je dolazio i ja u crku, jer su oni žele komunističke vlasti da se ne ide više u crku Međugorje, da bi na taj način zaustavio kazanje i ostalo, nego da se ide u svoje župe. E sad koji imao snagu i vjeru, on je uspio, kaže, ja sam isto tako svaki dan susjedno, znači cela, evo, napomenut ću to vjerojatno gledatelji znaju, Vicka upravo sudjela moje selo za ovoga susjeda, Marko Mijatovića i tako, a od tada 4 km, to je 45 minuta pješe, jačenja i svaku večer, pjesme, svega ostalo, molitva, krunica, veselje, radost, to je bilo nevjerojatno doživjeti. Evo, ko što je sada širinski, ali sada na razine, da kažemo, svjetskog. Naravno, svi jezici, svi iz cijeloga svijeta. A ono, sami taj početak je bio, ajde, ono, naših, znači, hrvatskih ovih mjesta i ajde, ono, šire Europe. Da bi već kasnije, znači, tamo, 10-11 mjesec, već polako i prekolicijalno dolazili tako.
Da li je nešto se promijenilo od onih početnih dana pa do danas u Međugorju? Kako vi vidite, gledate na stvari, vjerovatno, kad gledate Međugorje, kad se ga poznali, kada nije bilo vidjeno i sada? Pa kažemo, naši gledatelji, pa kako je Međugorje, onda se sama crkva izgledala od samog početka. Znači, to su bili ispred vinogradi, putelja, malo asfalta, 2-3 metri, iće tek asfalt prošao malo prije toga. I nevjerojatno je bilo, onda nije bilo, znači što se tiče materijalno, nije bilo kuće, ni ničeg ovdje, znači sad je na potezu od crkve prema gore, nijedna kuća od sebe, ta tu, od jedna i taj. Međutim, narod je znači bila molitva, volja, ljubav, misa, ono što je već u našim krajima već odavno išlo. Jedna je rekla, Gospod upravo što je odabrao župu, što je još našla vjeru tu u nas. Međutim, kasnije, dobro, to je krenulo već tamo 85. 67. već polako je se polako, hajde ti turide, vjernici dolaze iz svijeta i sve je trebalo već polako, znači kad primati za njih malo viših kapaciteta i sve kakav. I onda je počeo s nama ili vlasti, hajde neke hotele i ovo, ono, ove civilne i to, i dolazi rat. I u ratu je to bilo malo stalo, da bi kasnije, što se tiče kaže razvoja ovoga civilnog materijala, gledajući to, infrastrukture je krenulo ovo što danas vidimo. I napominjam ono frazu, ako koliko nije on sam je se ljutio na to što se ne kontrolira neplanski šljiv. I sad kad vidite, znači Međugorje samo po Česu je bilo, ne znam koliko župa prijavno, 480 mera, a danas preko 5000 stanovnika župa ima, što znači sve još ostalo. I došla je sva okreni cijelog znači, svijeta, većina je dobro naši, Hrvata i to napravila apartmane, hotele i ostalo visorije i to. To je možda što malo je u jednom segmentu daje negativnu sliku možda, kako možda. Međutim, u drugom pogledu, nijednog trenutka nije prestao duhovno pogledu. Znači, Majka Božja je s nama od prvog dana do danas i kažem ono vjerovanje koje vjeruje u početku i danas isto kazanje kao i duh i milost Božja se izlijeva na ono kao što ste rekli kad dođe na misu na pokor, post, moć, obraćanje, ispovijed, on će sigurno milosti dobiti s tim što je danas što se ja stvarno govorio, da je Gospod zapala, da kako cijeli svijet upoznala, znam, kako putem hrašti medija, znači svih medijima, ne može niko danas na zemaljskoj kugli reći da nije čuo za Međugorje i da ne može pristupiti, ako ne fizički, ja sam već u Francama i već od 99. snimao video, imate možda na čuje Francu našim kazanima, Mir Marijom, Često, sa Ivanom, da mogu oni koji nisu došli u Međugorje, nemaju mogućnost došli Međugorje, da vide kako to u kazanju izgleda. Tako da, nitko ne može kažem ko želi, i malo čuti ili milost ili mu Bog da se približi Međugorju može. A milost je uistinu velika. Znači, cijeli svijet je jedini za milošću obavijen i jedino nas to može spasti gledajući ovo to što stavi svećenu pomoć Gospe, to mir, mir, molitva, post, obraćanje, okrenit se ne modernizmu, ovo je današnje što se nudi, nego znači ovome, gdje se Bože zapovjedi što Bog je Gospa To ste vrlo lijepo pokazali. Ja možem mi kazati što se pri temi veliko pregovore i Radio Mir i vaše web stranice, zato što gledam i što ljudi slušaju Radio Mir, vrlo su pratili duhovne programe Svetenice, Krunica i ove duhovne emisije preko slovenačkog kabelskog sustava Telemach, možemo ovo da vidimo, to je vrlo pratilo tamo visoka stupan, više nego prvi program Slovenije, tako da je to velika radost. Ali treba još pomenuti, kako vi vidite festival mladih u Međugorju? Vjerovatno ste bili vi framaš, jer tako ili nije? Pa, ja nisam framaš, mislim u to vrijeme da li se ona frama već organizirala to, jer sam već, ajde dalje, moja sestra je framaš, bila i za mene što je bila i što mi je ovaj vari dokumentima nekakad da nije bila prizivala, ona je bila u emocijalnoj skupini, to što je tražila Gospa preko Viteljca Jelene i bila je ta skupina i dan danas stoji. Međutim, pratim framu tehnički kao što sve ostalo ovdje u informativni centri, odnosno župi, pomažem sa svime, znači sa tehničkom, političkom weba i sve što im treba, bilo kojem pogledu.
Ali i festival Mladi također prvog dana, znači 89. prvog nje, prvog festivala je krenuo. Tu sam, a posljedno kažem što je to tada na i tehničko obrađivan i na internet i dalje sve ide puštam. Tu sam svaki znači festival Mladi 21 godina, evo i to je, u početku je bilo sa manjom skupinom krenuo se, pokud je Fasla pa normalno organizator i autor sveg toga. A kasnije, vidite, došlo je išlo odmah, vrlo brzo, posebno kad je rat već smanjivao se, onda je to proširilo se nevjerojatnu ekspanziju. Znači, mi imamo sad u zadnjih pre 60, pa ja mogu reći tamo recimo još 8. 9. od 30, 40 do 45, 50 tisuća mladih iz cijeloga svijeta. Ne mogu sad sjetiti preko 100 zastava, znači, iz različitih zemalja svijeta to bude, kada su procesije, veselja. To je nevjerojatno to živjeti i preporučam bi svim mladima uistinu da je to doživljaj. Kad vide cijeli svijet, znači preko znači 100 zemalja cijeloga svijeta i jedno mole, pjevaju, vesele se, raduje se, onda su tu svjedočanstvo kako vidjelaca tako svjedoka različitih nas profila, struka, gdje uistinu nadatno to. Govore o sve o tome što je bilo, došlo, što se proživljava, posebno u budućnosti, za, kažemo sa stručnim posebno ovih tema. Predivno, moram naglasiti jer ovdje ovog puta spomenice, ove godine nam je umro pokojni Pero Martin Boras koji je glazbeno pogodio cijeli ovaj njihov zbor, jer imaju zbor cijelog svijeta organizirana za festivale mladi. Hvala Bogu, evo, njegovi nasljednici su sada nastavit. Ne mislim da će išta biti manje kvalitetno nego što je i do sada bilo. Ali to je uistinu radost. Ja mladima rekao, ja isto imam sina, sad sam na fakultet, mala, na djetu i još. I ne znam šta, kako mogu više doživiti, odnosno tri puta sigurno više veselje, zadovoljstvo na ovakvim festivalima, odnosno zabavama ti duhovno, znači sadržaja, nego što ovo nude, da ne kažemo, sa istoka i ne znam odakle dolaze i nekakvi što ja znam ovi nigdje o modernizma i ostalo. Nisam ja protiv, ali jesam što ja znam na neke stvari a koje se uvjerije u duhu da se treba ipak držati. Ipak jer zaista lako se vjera može izgubiti. Čim malo jedan, dva grijeha i ako se to pusti u dubinu i nema ispovijed, nema misle, to je već onda. To je istina. Interesantno je da se mladi ovako zbiraju sa kupe. To vjerojatno ne možemo ni sa riječima da kažemo, to treba samo da se doživi. To apsolutno živi, da se to čuje, vidi, čak preko weba, je tako bilo kao TV online, svega toga prenosimo. Ne može se opet prenijeti kamera i uhvatiti 10 kamera, ne, u istom dnevnom radi, ne može ono lijevo, desno, gore, dolje, pogledi, osjećaje, zastave, veselje, propovjedi i ona različitih, znači, svi zemalja i to ona različitih ljudi, cura, maka i svega i osjeća, vidi se to, da je to stvarno nadatno to dovedeno duhom svijetim došlo i potica. Interesantno je da ovaj festival mladih, kako baš iz svojih pisama vidim, i prate preko radija i preko vaših web stranica i starije ljudi. Ja, i tekako, upravo to je, ja sam ti je dobro je dodati to, ima dosta i starijih ljudi, jako je manjina, da i to se sviđa i godišnje odmore ovi koji su nam manji rade po Europi, dođu upravo tada taj nešto osim za godišnju za festival mladi. To smo primetili, to je jednostavno, dakle je vjera, sjećaju se mladosti i svega toga, da je to po djeca je odradio se. Jer kažem, imam priliku sam ovog Budkrižne mi poslati, znači vjeromastara i koordinatora, ali podrška je cijela moja svetište i to, pa su snimali 10-12 godina i kamerama i slikama i sve to. Pratio sam svaki sedmiju kvar što se događa u crkvi okolo i ostalo. To je uistinu nevjerojatno, kaj milost Božja. I kažem, upravo to još jednom ponavljamo tu ljubav baš djece Marije najviše majke, koja je to sa strpljenjem nas stalno upozorava, pokušava, prati, upozorava što nam je radi, tako bude poruka i svega stava što nam daje. Lijepo, lijepo. Šta bi na kraju našim gledalcima emisije kazali, možda preporučili? A evo što će reći gledateljima, da i dalje prate
rade postoje mi i Međugorje, prate sve se događa u Međugorju, pokušavaju živjeti koliko je moguće, mu kažem, ništa nije to strana van Biblije, Svetog pisma i ostalo. Međutim, drugčije je kada je način na izvoru mame, tu je sa nama majka, baš djeca Marija. Čovjek se osjeća drugčije nego kad je sam ili misli negdje u virtualnom svijetu i ostalo. Prema tome mi se nemamo šta plaćati, mi katolici. Majka je s nama, Bog je s nama, u vjeri smo pravo održavati se dnevni poruka, odnosno gdje se Bože zapovijedi i mi ćemo biti sretni, dočekat ćemo, jeli, nadamo se, jeli, blaženo, jeli, smrt, odnosno, jeli, došetak ovog svijeta, kako reći. Ja bih se ovaj srca zahvalio za ovaj razgovor i u ime naših gledalca i neka vam bude Bog, Bog bogat na platniku večnosti za sve što radite, baš za sve ove tehničke stvari koje samo dobri Bog zna komu treba da pomogne. Hvala lijepa, evo ja se zahvaljujem vama i svim gledateljima vašim gdje će god doći Gospodine poruke, riječi i ono što želi i ako ima emisija ima ne i jedno i dva poticaja, nadam se da smo uspjeli. Hvala vam od srca i pozdrav cijelom slovenskom narodu. Bogu hvala. Vaš dragi gledalci, pa lijepo pozdravom sa iz Međugorja, sa starokatoličkim pozdravom, hvala Isus i Marija. Kako je lijepo nebo iznad Međugorja, kako je lijepo kad mjesec jah i zvijezda blista, kako je lijepo kad osjetim te ja, kako je lijepo kad oživim te ja. U noći znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Uzimaš mi ruku i puštam da me vodiš, pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Čitav svijet, obraćenje bit će lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim, govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira.